Braće i sestre, čuli smo ovo danas evanđelje koje je po visini svoje poruke i pouke koju nam šalje Gospod upućuje kroz ove riječi evanđelja. Možda bi se moglo uzeti kao sažetak cjelokupnog evanđelja. Kaže Gospod, kako hoćete da vama čine ljudi, činite tako i vi njima. I ako ljubite one koji vas ljube, kakva vam je hvala, jer tako i grešnici rade. Dakle, evanđelje jeste samo po sebi poruka i, da kažem, zapovijest ljubavi. I Gospod ovde kaže nama da budemo milostivi kao Otac naš nebeski. Kako to ljubi naš nebeski Otac, Gospod naš Bog, i kako je On to milostiv? Da li je On milostiv prema nama zbog toga što smo mi dobri ili kad postanemo dobri, ili nas On voli? Pa upravo je ovo drugo. On nas voli onakve kakvi jesmo, nažalost, vrlo često onakvi, kao što kaže apostol Pavle, ne činim ono što želim da činim, nego ono što ne želim, to činim. I to već ne činim ja, nego grijeh koji prebiva u meni. E tako i mi često, ako hoćemo iskreno da se sagledamo, naći ćemo u sebi da smo nedostojni nekakvog poštovanja ili ljubavi, kako Božije, tako i bližnjih. Međutim, naš Bog ljubavi, Gospod naš Isus Hristos, na svu sreću i slava Gospodu Bogu, je Bog koji ljubi. A ljubav je takva osobina koja ne traži razlog, koja ne treba da je neko pokreće drugi da bi je usmjerio na sebe. Ljubav je, što kaže blaženog spomena vladika Atanasije, vrlina koja nastupa, koja ne čeka, ona ide napred. Ljubav voli, pa voli. Ne pita je li dobar ili zao. I takvu ljubav Božiju sami naš Gospod preporučuje nama, da bismo i mi takvom ljubavlju ljubili jedni druge. Pa kaže, ljubite i neprijatelje svoje. Kakva zapovijest? Koliko je ideja, religija, uzvišenih pojedinaca ili zajednica koje su nas poučavale divnim i humanim stvarima, međutim, nijedna osim naše svete pravoslavne vjere ne insistira na tome ljubimo neprijatelje svoje, to ne licemjerno, nego suštinski da je ljubimo. I da se ljubavlju borimo protiv zla i protiv naših neprijatelja. Kaže vladika Nikolaj negdje, kaže, imaju tri vrste pobjede. Kad jedan čovjek ili vladar i narod pobjedi drugi, jedna grupa, drugu grupu ljudi pobjedi. Ili čovjek i vlada na njima i pobjedio. Ima uzvišenih hrišćanskih vladara kao što su naši sveti Nemanjići bili, na primjer svetoga vladara, svetoga kralja Stefana Dečanskog, kad je, i to je pravedna borba, braneći svoj narod od najezde neprijatelja, u to je vrijeme to bilo, napala je Bugarska na naše carstvo, i on je braneći narod odbranio zemlju. I vojska je ušla duboko u teritoriju Bugarske i Bugari su bili spremni da prihvate vlast i upravu, čak i radovali se da pravedni iz svetoga života
kralj Stefan Dečanski bude njihov gospodar i vladar, međutim on je rekao ne. Mi smo se oslobodili od njih i uredili to. To je veličanstvena stvar jednog hrišćanskog vladara. Međutim, najveća je pobjeda kad one koji su odstupili od Boga time i od sebe i od svog spasenja, pa time i često krenuli putem neprijateljstva prema svojim bližnjima, kada ih pobjedi neko ovom strašnom vještinom i uzvišenom vrlinom ljubavi. I kada neprestanom ljubavi, praštajući, moleći se Bogu, vjerujući Bogu, pazite, ne vjerujući u Boga, nego vjerujući Bogu, ovo vam govorimo iz ličnog iskustva, iskustva svetih, nije dovoljno samo vjerovati da Bog postoji, nego imati povjerenja da je njegova i osveta i pobjeda i pravda. I da ovo sveto evanđelje napisano Duhom Svetim iz usta, izašlo iz usta samoga Gospoda našeg Isusa Hrista i znati da su ove zapovijesti i ove pouke za naše spasenje. Pa tako da ljubavlju, neprestanim praštanjem i oprosti nam dugove naše kao što i mi opraštamo dužnicima svojim, neprestanim, kao što ovdje kaže, činjenjem dobra, dobrih djela prema i našim neprijateljima, da se slomi onaj koji neprijateljstvuje i Bogu, pa time i nama koji tražimo njegovu pravdu, da se slomi njegovo srce, jer i to je čovjek pred nama. I on će biti ranjen i našom molitvom za njega i neprestanim primanjem primjerima ljubavi, te će jednog dana biti postiđen, ako ništa drugo, ali ono prosvjećen našim dobrim dijelima, te i sam vidjeti da je Bog naš, Bog veliki, i prestati sa zlim putem i vratiti se na pravo mjesto. I na pravi put, to je put svjedočenja istine Božije. Ne kaže li Gospod u drugom evanđelju, tako da se svijetli svjetlost vaša pred ljudima, da vide ljudi vaša dobra djela i proslave Oca našega na nebesima. Tako nas je učio i sveti patrijarh Pavle, koji je govorio da se evanđelje prije svega propovijeda životom. A riječi su samo eto koliko je potrebno i koliko je dar i koga dano i kome namijenjene. Dakle, živijeći po ovom svetom evanđelju, praštajući jedni drugima, primjera ima bezbroj, ne bi sad da širim, ali bi vas uputio na primjer što je ispričao prota Miloš Vesin, slučaj jednog čovjeka iz Krajine u Drugom svjetskom ratu, kada je, samo ću ključne stvari reći te priče, kada je jedan ustaški vojnik, komšija praktično, čak na prevaru, pobio njemu sve, oca, majku, troje djece, suprugu, sve. I kad se on vratio, a bilo je dogovoreno da idu da se kupljaju drva, kad se vratio kući, po Božjem promislu ostala je samo još živa supruga, toliko da kaže koji ih je ubio. Njegova majka, hrišćanka, ga je stalno prije rata i vidjeći da će doći do zla i do rata, mu je govorila, sine, nikad se nemoj svetiti, osveta je Božija. On je krenuo u kući toga čovjeka koji je pobio njegovu familiju, idući do tamo, riječi majčine su odzvanjale u njegovom srcu, njegovoj glavi, i on dok je stigao do tamo, došao i našao je suprugu i dvoje djece svoga krvnika. Žena ga je zamolila, Milane, Milan se zvao taj starac, kaže, molim te samo jedno, prvo mene, pa djecu, znam šta je učinio moj čovjek, je uredio je to što si došao, samo da ne gleda njegovu smrt. A on pogođen riječima evanđelja
i poslušan i Bogu i svojoj majci, reče joj, slušaj, za muža ne znam ako ti nađem šta ću ti reći, ali tebe i tvoju djecu od ovoga časa niko neće dirati i ja ću vam biti zaštitnik. On je poslije rata otišao u Ameriku i tajno je slao svaki mjesec pomoć njima. Boga je blagoslovio i tamo je on osnovao po Božjem promislu ovu porodicu i sve, ali kažem vam, kakav primjer tu pred nama. Znači, može se, nije da se ne može. Strašna stvar, ali može se. Dakle, učimo se od Gospoda, Boga ljubavi, učimo se svetom evanđelju, učimo se svetim vrlinama, prije svega, da kažem, vrlini ljubavi i praštanja, i tako postanemo i sami, sinovi Božiji, sinovi evanđelja, da bi nam Gospod dao ono što u oko i uho ljudsko nikad ne dođe, a to je raj nebeski. Bogu zbog slova.